kaže mislim da ja se time ne bavim, da to radi cijelo vrijeme. Svi su cijepljeni, gore osim dvoje, troje ljudi koji... Mi se ponašamo razumno, prudentno, dakle organizirano, ali da će mi doći inspekcija sa Trga žrtava fašizma, neće doći. Bila neka to inspekcija? Ne mogu ući unutra. Dakle, vojska provjerava na ulazu, a vojskom ne upravlja Plenković, ni njegovi inspektori. To je poredak stvari, to moramo znati. Dakle, morat će mi vjerovati na riječ. Odnosno, neka neko prijavi ako vidi da puštamo nekoga. Držimo se mi toga prvog dana. I kad nije bilo regulirano zakonom, a sada je regulirano zakonom koji sam ja potpisao na kraju. Dakle, ne mogu ići protiv tog zakona. Tvrdim da je zakon neustavan. Da je donesen na neustavan način i to će se vjerojatno uskoro razriješiti na referendumu. E, to je druga priča.